kratko vrijeme, mislim da smo potvrdili da se možemo nositi sa velikima. Rekao bih da Domovinski pokret kao nova stranka raste. Nije lako organizirati podružnice po cijeloj zemlji. Vidit ćemo na kraju kako će biti. Izlazne ankete do sada iskustvo pokazuju su prilično točne. Tako da očekujemo da s vremenom će ova razlika se smanjivati i bit će jako tjesno kako god bilo na kraju. Za Zagreb. Dobro, za drugi krug, ako skoro ne uđe drugi krug. Evo, to ćemo vidjeti, morat ćemo obaviti konzultacije, kako god bilo. Mi se nadamo da će on ipak biti protukandidat u drugom krugu, međutim, evo, vidit ćemo, bit će ono duga noć, pa ćemo čekati do sutra. Imate neke informacije s terena, izborni proces, kako je prošao, je li tu bilo nekih nepravilnosti? Pa nisam previše to pratio, vidio sam da su se neki HDZ-ovci u Trilju potukli, tako da je bilo je raznih incidenata danas, nažalost, i takvih. Međutim, rekao bih da kampanja kao takva je obilježena ratom anketa, pogotovo u Zagrebu, ali i u drugim gradovima. Tu su bile razne brojke, pokazatelje i mnogi i nama nisu od samog početka davali neke šanse. Prema tome imali smo sve skupa jednu dobru kampanju, imali smo i zamah u ovom zadnjem tjednu. Prema tome, kažem, zadovoljni smo i ovdje vlada dobro raspoloženje. I ako ne uđete u drugi krug? Pa mislim da kako god bilo, po svemu sudeći imat ćemo jednu vidljivu snagu i u skupštini, tako da za mladu stranku koja postoji recimo u Zagrebu 6 mjeseci, mislim da je ovo veliki uspjeh. Pa dobro, ali opet vaš kandidat već treći put gubi to se izbore. Pokušava se nametnuti ta teza, međutim, činjenica jest da na prošlim izborima prije 4 godine je gospodin Tomašević imao puno manje. Oni su dobili negdje, čini mi se, oko 4-5%, a sad su porasli jako. Tako da u politici puno se mijenja u kratko vrijeme, a kamoli 4 godine. Tako da mi, za nas, pogotovo u Zagrebu, je ovo dobra startna pozicija, ali u drugim gradovima imamo solidne rezultate, primjerice Osijeka.